Skupština Srbije završila je prolećno zasjedanje, a premijer Vučić predsjedavanje vladom. Dok se novoizabrani predsjednik priprema za inauguraciju, nije propustio da ne prokomentariše poruku Tomislava Nikolića da će Srbija i Srpska biti jedno. I da jednog dana ne bude važno odakle si pošao i gde ideš, pošto će sve da bude jedno. Poručio je ovo Tomislav Nikolić još u petak tokom susreta predsjednika i premijera Srbije i Srpske na mostu Bratoljub u Ljubovi. Novi izabrani predsjednik Aleksandar Vučić danas kaže Nikolić je istupio emotivno. Mi svi volimo Republiku Srpsku, ali je naša obaveza da veoma poštujemo integritet Bosne i Hercegovine i to je naša budućnost. Nakon posljednje sjednice u ovom mandatu, Vučić je poručio da je vlada ostvarila rezultate u ekonomiji i da će prosječna plata na kraju godine iznositi 455 evra. Poručio je da će sutra govoriti o objektivnim rezultatima, a da je pred budućim premijerom ozbiljan zadatak. Ono što će biti najvažnije i najteže da se očuva, to su disciplina i odgovornost u trošenju novca. Dakle, da ne sme da se troši više od onoga što ima, ne sme da se izlazi svima u susret. Međutim, o imenima za novog mandatara bez konkretnog odgovora, Ivica Dačić kao prvi potpredsjednik vlade preuzima predsjedavanje do imenovanja premijera. Da li će na toj poziciji ostati, ne otkriva. Nije bitno personalno rješenje. Bitne su dve stvari. Da li smo svi posvećeni istim ciljevima i drugo, da li smo svi posvećeni obavljanju tog posla na najbolji mogući način. Vučić će u sredu položiti zakletvu i preuzeti dužnost predsjednika Srbije 23. juna na inauguraciji, kako je najavio, prisustvovaće najviši državnici regiona.